Poručujemo da se pobrinu za vas. Solidarnosti i plemenitosti nikad dosta. Mališani iz Splitskog dječjeg vrtića Koralj sudjelovali su na mini maratonu oko Poljuda. Time su izrazili potporu Kristijanu Sindiku, koji je jučer započeo 7-dnevni humanitarni maraton od Splita do Crnogorskog Tivta za Splitski odjel dječje onkologije. Male noge i veliki plemeniti krug oko Splitskog Poljuda. 20 polaznika dječjeg vrtića Koralj trčalo je za male bolesnike sa Splitske dječje onkologije. Nora, jesi se umorila? Nisam. Nisam, a bilo teško? Mm-mm. Jel bole nogice? Ne. Ne. Vidim da piješ puno vode, jesi se umorio? Ne. Ne. Znači, bilo je prelako, a? Ti si onda u dobroj formi. Da, prelako je bilo. Kao i sve velike stvari, inicijativa se rodila spontano iz srca, doslovno preko noći. Inače je skupina Dupina empatična, jedna skupina od uvijek od kogod ih ja vodim, a vodim puno godina. I rado su to prihvatili i znaju zašto trče. U akciju su se uz djelatnike vrtića uključili roditelji polaznika uplatom novčanih sredstava za dječju onkologiju. A i sami mališani itekako su svjesni koliko njihove nožice dobra mogu donijeti. A znaš zašto ste danas trčali? Da bolećemo djecu. Da bolećemo djecu. Pa je li to lijepo što ste danas napravili? Jesi sretna što ste nešto lijepo napravili? Da. A za koga vi danas trčite ovaj krug? Za bolesnu djecu kad si iz bolnice, da se i mi ne razbolimo isto kao oni. A za kraj polaznici skupine zvane Dupini opjevali su svoju himnu. Glasno i strasno, baš kako iskrena dječja srca najbolje znaju. Sve